Diži se, ajde! Ajde! Opa! 28, 48, 32 litri, 13, 4,2 kW, 3 šipke kroz otpične. Preko Francuske će vam dopreti. Preko Francuske volite samo nek nas spoje ti 65 kW direktno za Švicarsku. Preko Švicarske ćemo serijski to spojiti, to ide odmah do Francuske. Imamo 13 megavata. Kada dolazi, ovi dolaze u pogon sad, ja? 13 megavata, tu sve cvi. Fali jedan. More, može. Jedan fali. Dobar dan. Ja sam malo da... malo je. Šta je tu? Autobus. Neće se ponoviti. Ajde, brzo! Dobar dan, dobrodošli u prvu privatnu teretanu elektranu. Vidite, tu je pogon, atmosfera izvrsna, jutro je 8 sati, radnici dolaze i za nekoliko minuta počet će smjena. Tu se dolazi i vježba se. Članarine su vrlo jeftine, recimo od 300 do 500 njemačkih maraka, a mi to usput koristimo i za proizvodnju električne energije. I mislim da je bilo sad u redu da počne smjena. Ako može, Ajmo momci, idemo! vidite, sad ćemo krenuti u pogon. Ajmo! Imamo naravno i tu je inženjer, jedan izvršni vrhunski stručnjak, diplomirao. Ajmo! Razgibajmo se! Ajde! Idemo razgibajmo! Ajde, možete to, ajmo! Stavi njega mi stavi na 28 kW, tako da će moći onda. Njega na 28! Koliko puta tu? Ti ideš na 28, 14 puta, tamo na drugu spravu, desno, lijevo, kroz 2 puta, 3, 14, 28... Nemoj opet! Ajde! Kemi malo! Ajde! Tu se proizvodi niskonaponska mreža koja se koristi za rasvjetu i osvjetljenje naše teretane. Momci, samo vozite, ali nemojte daleko. Krenimo dalje. Indikativni napon 14,5 kW. Elektroni se dosta dobro vataju po kablovima. Naš najjači pogon MB2000 MB2004A MB2004A. Volim lijepo, On napaja, daje električnu energiju za ovo ovdje područje, znači neonska svjetla, televizija, sve to radi putem MB2004. I evo ga, nakon što smo vidjeli sami proces rada tu u teretani elektrani, sami način proizvodnje struje, tu se nalazimo u glavnom centralnom pogonu, moglo bi se reći srcu ove teretane elektrane. Ovdje se nalazi glavni generator gdje se cjelokupna struja vodovima dovodi i akumulira ovaj generator. Imamo 4 aksijalno poslična priključka gdje se struja miješa, ispaja i plete u niti koje poslije putem dalekovoda odlaze u daleku Švicarsku, Francusku i razne druge europske zemlje gdje mi to izvozimo. Sami generator japanske proizvodnje, platili smo ga 759 japanskih kuna i vidite ovdje ovaj priključak, to je jedan vrlo bitan priključak. U slučaju recimo pretpajanja otpojnice glavnog priključka sklopke ovoga prekidača može doći do izbijanja kontaktnog udara i kratkog spoja koji može izazvati oštećenja ili čak smrt radnika u teretani elektrani. No, do sada se to nikada nije desilo, pa nadamo se da neće li ovoga. Ali izgleda da je se ovoga puta desi. Nakon ovog malog udara kojeg smo vidjeli ovdje u području glavnog generatora, pogledajmo i reakciju. Kakva je reakcija? Vidite, i ovdje je došlo do probijanja glavne struje i centralne struje koja je simetrična i došlo je do kratkog spoja na uređaju. Samo pazite da kamera, nemojte slučajno dirati tu da ne bi došlo isto. Glas, to je inače normalno jedna nus pojava koja se događa ovdje u teretani. Još nismo pronašli rješenje za ove strujne udare. I šta? Gotovo, a?
Ovo će treba sve zamijeniti, znaš. Čekaj, kada ja znam smjera, a? Koja je ovo? Evo, 8.25. 8.25, 8.26. Idemo dalje. Čekaj, traćemo,